Gdje nastupa moje djelo? Da li na pozornici ukrašeni drvenih nosača, megalomanije i sjaja? Da li u času iskrenog plača dragih i ostavljenih ljudi? Odgovaram li tvom prototipu zagonetke? Odgovaram li tvom skladu hladnoće i profinjenosti? Ili potrebna posebna zraka za presliku nutrine tvoje duše koja žudi za nježnošću, pažnjom ili prividnom snagom? Znaš da sam slab na tvoje, molim te. Bez obzira na poniznost, ništavan sam za tvoj obzir i djelo. Muči te nepoznanica sa križaljke. Tvoj periferni pogled prema meni. Pitaš uvijek ista besmislena pitanja. Ponavljaš i pretvaraš se da me ne razumiješ. Gdje nastupa moje djelo?